U povodu godine čitanja naš razred Čestija započeo aktivnosti. Započeli smo i gledanjem filma Bumerang dobrote i čitanjem knjige Sretni princ na stranici e-lektire. Podijelili smo se u 5 različitih grupa i svatko je dobio svoj zadatak i svoje mjesto na kojem će ga odraditi. Nakon što smo odradili zadatke, odabrali smo najbolje. Čitanje je važno za uspješnije razumijevanje međuljudske komunikacije, povećava emotivnu inteligenciju i toleranciju. Zbog važnosti čitanja, Vlada Republike Hrvatske na sjednici podržala je prijedlog da se 2021. godina proglasi godinom čitanja.